Dokazali su također svi klipovi pod nogama da startne pozicije ne određuju kraj pravim borcima, samo blago utječu na tijek svakog života i prodube te u dobru. Ako bol mudro preusmjeriš, a jadnike, predatore prodube u njihovu mraku, nema bolje pravde. Niti trebam čekati neki konačni sud. Sve to lijepo iskoristiš za životnu budnost. Ajme, sva sreća da nisam vjerovala da je život ono što je govorila mama, nego vjerovala da je život ono što sam u srcu osjećala da bi mogao biti. Ako imaš nepokolebljivu, svakodnevnu hrabrost, zaista zaživiš takav let. Za šaptom duše ići, nepokolebljivo, to je to, neprocjenjivo.